Nakon parlamentarnih izbora ključno je političko pitanje, hoće li proći gradski proračun ili neko je vaše mišljenje i kad počne to? Pa ja sam sa svojim kolegama jutros imao kolegi, sutra imao predsjedništvo skupštine. Nakon toga još nismo dobili amandmane od skupštine uvaženih zastupnika koji smo diskutirali. Zaključak smo dobili skupštine, ali nismo amandmane. Nakon toga ću se očistovati o amandmanima i putiti konačni prijedlog proračuna za 20% skupštine. Dobro, ali kaže se da je glavni kamen spoticanja dječji vrtić. Jeste spremni odustati od napraviti neki kompromis po tom pitanju kako biste mu prihvatili? Ja, nema tu kompromisa. Mislim da smo mi ispunili sve ono što su ljudi tražili. Ja ne vidim razloga da se to ne bi prihvatilo. No, trebate pitati kolega skupštine. Dobro, ako oni se... Mi smo četiri stvari na koje su nam ukazivali i udruge roda i udruge vrti za sve koji su vrstili u prijedlog nakon prije prvog čitanja proračuna. To je da se ne prva nekretnina uračuna jer bi od ukupne primanja da budu odlučiti jeftiniji 30%. Izjednačili smo subvenciju za privatne vjerske i gradske vrtiće i snizili skalu na nekih 30% cijene koštanja za srednji sloj, 20% sa 2000 na 1600 najveću cijenu, kao i od 100 do 800 kuna između 2000 i 6000 kuna po članu kućanstva. Jeste li spremni na kompromise da bi se proračun prihvatio? To treba pitati kolege u skupštini, mi nismo još dobili nikakav amandman glede vrtića, kada dobijem da ćemo se na to oglasiti. Ali sam rekao što sam ja napravio. Mislim da imamo podršku gospodarskog socijalnog vijeća za to. Poboljšali smo prijedlog vlastiti od prošle godine i mislim nema razloga da to ne napravimo. Imaju dvije mogućnosti. Svima isto ili besplatno. To u ovoj situaciji ne bi bilo dobro. U vrijeme recesije i krize svima isto, to ne bi korespondiralo sa vremenom u kojem živimo, a besplatno nema prostor jer je to bila čista demagogija i populizam na koji ne da ne bi pristao gradonačelnik, nego vrijeme u kojem živimo na to ne bi pristao. Hoće proračun biti prihvaćen, šta vi mislite? To treba pitati ljude koji u gradskoj skupštini. Mi smo napravili dosad najbolji proračun zadnjih 11 godina. Ovo je 12. proračun i odgovorno tvrdim da je najbolji prijedlog koji smo dosad napravili. On je socijalan, on je uravnotežen, on je realan i on je razvojan s obzirom na vrijeme u kojem živimo. Hoće biti izvanredni izbori u gradu Zagrebu? Što se mene tiče izbora, ne treba biti. A što se tiče drugih, to bi trebalo biti u gradu svak svojeg je posla. Što je mislite? Pa ja sam spreman za izbore bez obzira kad oni bi.